Jubilarna 10. obljetnica Berlinskog procesa diplomatske inicijative povezane s budućim proširenjem Europske unije ove godine održava se gdje je započela u Berlinu. Traže se usklađeni oblici konkretne suradnje država Zapadnog Balkana kao pomoć na putu prema Europskoj uniji. Bosnu i Hercegovinu je predstavljao Ivica Bošnjak, zamjenik ministra sigurnosti u Vijeću ministara, a s njim je razgovarao naš kolega Željko Matić. Zahvaljujem se. Prvo da kažem da mi je čast bilo i zadovoljstvo da nazočim jednoj ovakvoj konferenciji gdje su se okupili najveći dužnosnici sigurnosnih službi zemalja regiona Zapadnog Balkana pa i Europe. A pričali smo o veoma bitnim temama. Teme razgovora su bile upravo migraciona kretanja, ilegalne migracije, trgovina ljudima i organizirani kriminal, što u stvari obilježava zadnje desetljeća, posebno je sada aktualno u ovom trenutku. Očekujete li povećanje ilegalnih migracija, posebno migranata koji pripadaju oružanim i kriminalnim grupama, gospodine Bošnjak? A Bosna i Hercegovina od 2018. do danas se nosi izuzetno teško sa ovim ilegalnim migracijama. Od u zadnjih znači 6 godina negdje oko 165.000 migranata je procirkuliralo kroz Bosnu i Hercegovinu. Samo prvih 8 mjeseci ove godine je statistički pokazatelj pokazuje da je negdje oko 18.000 ilegalnih migranata evidentirano. Naravno da se u ovoj sumi migranata nalazi određen broj pojedinaca ili grupa koja je povezana sa kriminogenim prošlošću. Isto tako treba napomenuti da duže vrijeme već djeluju zajedničke patrole od predstavnika Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske i granične policije Bosne i Hercegovine duž cijele granice i to moramo nastaviti u kontinuitetu. Trenutno sve jedna policijska agencija ima problem sa kadrovskom popunešću. Znate da je rat negdje okončan 95. i da je mahom iz vojne policije i iz drugih struktura na neki način regrutovano u policijske snage Bosne i Hercegovine. Tako da upravo ova 24., 25., 26. godina dolazi do smjena generacije i mahom najveći broj policijskih djelatnika ispunjava uvjet za mirovinu. Jer recimo u graničnoj policiji negdje oko 600 policijskih djelatnika trenutno nedostaje. Tako da koliko imamo granice kopnene, koliko vodene, tako da nismo u mogućnosti da na adekvatan način pokrijemo svu tu granicu. Mi pokušavamo strateški da planiramo u Agenciji za školovanje, stručno usavršavanje i na policijskim agencijama u entitetima da očekujemo dovoljno broj kadrova kako bi na neki način mogli prevladati ovaj problem i kako bi se mogli nositi sa ovim izazovima kojim se susreće. Hvala vam lijepo. Molim. U narednih mjesec dana u Berlinu se sastaju i ministri poljoprivrede, gospodarstva i vanjskih poslova, a 14. u listopadu u Berlinu će biti sastanak na vrhu čelnika predsjednika vlada država Zapadnog Balkana, ali i čelnika država koje promatraju proces pridruživanja zemalja Zapadnog Balkana Europskoj uniji. Iz Berlina za radio televiziju Herceg Bosna, Željko Matić.